dobro, sigurno da smo srećni, naravno, uvijek kad imamo priliku da se okupimo, s obzirom da ne radimo to baš često, eto, kao što si rekao, ovo je prvo okupljanje posle prvenstva i onako raduje me to, prije svega što će većina mlađih igračica dobiti šansu. Te dvije utakmice će nam sigurno dobro doći, prije svega treneru, da vidi i da malo bolje upozna naše mlade igračice i da zna na koga može u budućnosti da računa. I naravno je da čekamo da počnemo sa treninzima. Izvolite pitanje, Zitanu. Rezultat manje važno, koliko pretpostavlja ako igramo i dokazivanje? Pa naravno, mislim da je obostrano, ali prije svega kad izađemo na teren uvijek idemo da pobijedimo, tako da će to biti ovog puta, ali mislim da će ti bolje na to trener razgovoriti. Što se tiče igračica, ja znam da će sigurno dati maksimum i da ćemo ići da pobijedimo svakog. Pa, kao što vidite, rekla bih da ćemo okupiti se posle određenog vremenskog perioda i mi smo već juče počeli da analiziramo i ispravljamo neke greške sa prvenstva, tako da sigurno ćemo u narednom periodu pokušati da ispravimo to što nije bilo dobro. Mali imamo hendikep zbog toga što imamo malo više povrijeđenih igrača, ali kao što ona rekla, neke mlade igračice će dobiti više šanse, tako da ćemo to pokušati da iskoristimo na najbolji mogući način. Mislim, iz kakve forme ti dolaziš, kako ti uglavi, šta se dešava s tobom, da ćeš li ostati u desi ili minjaš što ti znaš? Ostaću još jednu sezonu. Dobro sam, zdravo sam, što je najbitnije i naravno, Mađarska liga je jaka, tako da imala sam dosta utakmica, tako sam spremna za ovo kupnje. Imate li uvid u kakvom će sastavu Makedonije? Pa mi smo igrali protiv Makedonije na mediteranskom prvenstvu, tako da ne znam sad da li će sve biti iste igračice ili ne, ali bit će isti fokus kao i prije. Mi smo ih pobijedili na mediteranskom. Mislim da su bili u punom sastavu i to ne znam. Ja,